je od interesa pitanje, neke informacije su se ponovile kako bi neke škole mogle preći na online zbog velike cijena energenata, grijanja, evo, plina, struje. Naravno da je to, ja ne znam, eto sad u ovom trenutku čisto u fazi nekakvih glasina, ne znamo, dakle, ljudima koji izlaze s tim u javnost, uopće ideja da pojedina županija može nešto takvoga proglasiti s obzirom da školska godina je pod ingerencijom ministarstva. Ovo što se online nastave održavalo, prostite, tijekom pandemije je bilo nešto drugo. Tada smo donijeli odluku da će se online nastava odvijati u pojedinim županijama sukladno epidemiološkoj situaciji, ne samo na razini županije, nego čak i gradova i pojedinih škola. To u ovom slučaju sada, danas, se ne može primjenjivati. Školska godina počinje u Republici Hrvatskoj na jednak način, tako će biti. Vlada radi na različitim modelima kako da se osiguraju potrebna sredstva kako bi škole i obrazovne i znanstvene institucije funkcionirale u ovim posebnim okolnostima za koje u ovom trenutku ne znamo koliko dugo će trajati. Ali na tome se definitivno radi, tu radi cijela ekipa, svakako da u prvom redu za iznalaženje ovog modela ima nešto za reći Ministarstvo gospodarstva u čijoj ingerenciji energetika, a onda naravno da je to vezano i sa Ministarstvom financija, raspoloživim sredstvima, ali modeli će se svakako naći, Vlada će to uskoro objelodaniti. Toliko što se tiče škola i tog dijela problema. Može, dakle, pitanje je, možete li vi jamčiti kao resorni ministar onda da na toj nastavi djeci neće biti hladno i drugim, naravno, nastavnicima i drugom osoblju? Vidjeli smo da iz nekih jedinica lokalne samouprave poručuju da jednostavno oni za toliko skuplje režije ne mogu podmiriti. To je potpuno razumljivo. Razumijem da jedinice lokalne uprave sigurno ne mogu podnijeti ovaj enormni udar. Konačno, to je zaista nešto što je potpuno neočekivano u ovom kontekstu kada razmišljamo unatrag par godina. Da, naravno, djeci ne smije i ne može biti hladno u prostorijama, međutim, da se određene mjere uštede mogu raditi i vjerojatno će biti potrebno možda donijeti neke preporuke oko toga kako se ponašati. To se slažem. Mislim, znate da smo u onim vremenima blagostanja zaista svi se vrlo na neki način, ajmo reći, ležerno ponašali, da ne upotrebim neku goru riječ, kad je u pitanju trošenja energije, sva svjetla upaljena, sve otvoreno, klima radi, pa onda još i prozore otvorimo da bi bilo svježeg zraka. Što u principu možda sa jedne pozicije nekakvih onda epidemioloških mjera provitravanja je imalo smisla, ali sada ćemo se morati pobrinuti oko toga da racionalno koristimo energiju, a svakako, ko ministar, svakako da jamčim da djeca se neće prehlađivati u školama. To bi bilo tragično. Škola kreće za 11 dana, možete li ipak onda barem reći koje su potencijalno tu rješenja za ovu situaciju sa tim skupim energentima? Ili se samo nadamo da neće odmah biti hladno? Mislim, ja znam otprilike ideje na koje će to ići, međutim, ja ipak nisam taj resorni ministar koji bi trebao tako nešto objelodaniti, pa prema tome zadovoljimo se sada. Mislim, sam da mjere u organizaciji same nastave počeli... Organizacija nastave će početi ići će kao što je to predviđeno. Dakle, najnormalnije, djeca idu u školu, ne idemo sa nikakvim varijantama nekakvih skraćenih satova, online nastave i sl. Ove godine škola počinje kao da je sve pod kontrolom i bit će pod kontrolom.